Lijep pozdrav! Jedan kratki video koji se referira na prethodni zadatak. Mala izmjena teksta u odnosu na prethodni. Trebamo odrediti jednadžbu pravca čije su sve točke jednako udaljene od točaka B i C. Čak neću skicirati koordinatni sustav, ali zamislimo da su ovdje točke B i C. Gdje su te točke koje su jednako udaljene od B i C? To bi bio, kad bismo spojili točke B i C, dobijemo dužinu, to bi bila simetrala te dužine. Znači pravac koji je okomit na tu dužinu i prolazi njenim polovištom. Evo recimo, ova točka tu polovište, dužine B i C, se nalazi na pravcu i ona je jednako udaljena i od B i od C. Ali bilo koja točka na pravcu je također jednako udaljena od B i C, da bilo koju odaberemo. Znači što nam preostaje? Odrediti polovište. U prethodnom videu smo ga odredili. X polovišta, aritmetička sredina x-eva od b i c, znači od 2 i 4, to je 3, a y je aritmetička sredina od y. Dakle, imamo točku p, 3 minus 1. Koeficijent smjera moramo naći za ovaj pravac. Ako ja znam da je on okomit na pravac koji bi prolazio kroz b i c, nađem koeficijent smjera pravaca b i c. Imamo x1, y1, x2, y2. U prethodnom videu smo riješili i dobili da je koeficijent smjera bio minus 4. Budući da je moj pravac okomit na onaj koji prolazi kroz B i C, moj koeficijent smjera, K2 ću ga nazvati, će biti minus 1 kroz minus 4. I dobit ću 1/4. I sad taj K2 i točke x1 i y1 uvrstim sve u ovaj izraz i lijepo ću dobiti jednadžbu pravca, koja glasi y1/4 x minus 7/4. Hvala što ste gledali i ovaj video.